Hvala svima koji pratite ove naše podcaste i svima vama koji pomažete ovaj naš rad i ovu našu produkciju. Dragi prijatelji, moj večerašnji gost je hrvatski branitelj iz Vukovara, Predrag Mišić. Gospodine Mišić, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo, ono, malo smo dogovarali, zapravo jedna neobična priča se dogodila u Kninu i vi ste na neki način sudionik te priče. Dakle, dogodilo se to da je stjecajem neke okolnosti se dogodio jedan pokušaj, rekli bi, segregacije djece u osnovnoj školi Franjo Tuđman u Kninu, dakle segregacije podjele između srpske i hrvatske djece, gdje su srpska djeca dobili laptope, čini mi se, od tablete, od Srpske pravoslavne crkve. Međutim, da ja sad ne prepričavam tu priču, vi ste tu, kad ste to čuli, saznali, vi ste reagirali i samoinicijativno ste skupili novac da nabavite tablete i za hrvatsku djecu u tom razredu. Pa evo, ispričajte nam kako ste saznali za tu situaciju i što vas je potaknulo da tu reagirate. Pa prvo na jednom portalu sam pročitao, onda sam kontaktirao ljude iz Knina, javila mi se jedna gospođa, nadam se da neće zamjeriti, gospođa Bajan, i ispričala mi je cjelokupnu priču. Jednostavno jedna tužna situacija gdje se od najmlađe dobi pokušavaju takve stvari raditi i jednostavno nisam htio pristati na to, ne želim živjeti u društvu koje će na takav način razdvajati djecu i ljude, i to je jedan sramotni čin Srpske pravoslavne crkve. Ne mogu se oteti dojmu da je jednostavno bio izrežiran i ja sam uz pomoć svojih prijatelja u vrlo kratkom roku, čak i više nego što sam u prvom momentu mislio napraviti, napravio sam puno više. Ostaloj djeci sam kupio tablete, kupio sam pametnu ploču i kupio sam jedan kvalitetni laptop da bi to sve bilo u funkciji, i nadam se da će ta djeca uživati u svemu tome. Da, trebalo je skupiti neki, čini mi se, 26.000 kuna da bi mogli za... Sve skupa dođe oko 26.000 kuna, ali vjerujte mi da nikakav problem to nije bio, jer jednostavno su ljudi prepoznali ideju, ljudi su se zgrozili na tako nečemu i dobar dio njih je rekao da može, ali slučajno da se ne dogodi sa moje strane, odnosno s naše strane, ti ljudi koji su htjeli i na kraju krajeva učestvovali u tome, da se ne dogodi da ja ne bi napravio slučajno takvu grešku i da bi podijelio samo hrvatskoj djeci. Bože moj dragi, jednostavno još uvijek sam pod dojmom, jednostavno ne mogu shvatiti zašto je to neko iz kojim razloga napravi. To je bilo prošli tjedan. Da. I dobro, kako je to, dakle, kad su najprije u Srpskoj pravoslavnoj crkvi odlučili, čini se, 4 učenika da u tom razredu da su da Srbi, da, i odlučili su njima da pomoći dati im te tablete. Kako je to izgledalo kad su oni došli u razred i od tih 30-ak ili koliko već učenika... Pa, podijelili samo njima četvorici. Ma, izgledalo je jako ružno, da bilo po kojoj osnovi, jednostavno i razgovoru s ravnateljicom i u razgovoru sa učiteljicom tog razreda. To je toliko ružno izgledalo. Međutim, oni su njih, koliko sam ja shvatio, doveli pred svršen čin. Oni su ušli u razred i jednostavno i ravnateljica i učiteljica tog razreda ostale i u tom momentu su odlučile možda je bolje ne reagirati da ne bi ispao još veći skandal, nego da, ali kažem, eto, nepravda je ispravljena i jednostavno je to. Zanima je kako su djeca reagirala? Pa možete zamisliti, sad ta djeca idu u isti razred i jednostavno, ali evo, za ovaj put ću ponoviti, tu u razredu, znači, ima četvero djece, odnosno sedmero djece koje idu na pravoslavni vjeronauk, četvero djece ne ide ni na jedan, koliko sam ja razumio, i desetero djece ide na katolički vjeronauk. Ne želim ni u jednom momentu
svijest naša, odnosno roditelja, nas odraslih ljudi, ne može biti usmjerena u tome da reagiramo na takav način da ćemo podijeliti djecu. Djeca su reagirala na taj način da jednostavno i jedni i drugi su se kao takva djeca našli u jednoj tužnoj, kako bi rekao, situaciji, da sad i ovi koji su dobili to i ovi koji nisu dobili, ni jednima ni drugima nije bilo jasno zašto su ovi sada dobili, zašto smo mi dobili, a ovi naši prijatelji nisu dobili. Tako da ono, jednostavno ne znam, za mene je to tako tužna situacija da ne želim, jednostavno ja ne želim živjeti u takvom društvu gdje će se to i dalje događati. Pa ja sam pričao, recimo, ta djeca, vjerojatno su onda i ta djeca koja su dobila se našla u neugodnoj situaciji kad su oni to primili. Ma, apsolutno, oni se, djeca se druže, djeca se igraju. Ja sam s tom djecom proveo dan na Kninskoj tvrđavi i jednostavno nisam primijetio koje je dijete, koje je, Bože moj, nego jednostavno imam osjećaj da sva ta djeca zajedno su i ovi koji su dobili podijelili su taj dar na neki način s ovima drugima, da će se svi zajedno, jer su ipak je to drugi razred osnovne škole, da će se svi zajedno igrati s time, pa kako bude nek bude. Pa kao ono, jedan dan, znači oni su sami, dakle, da. Mladi. Baš to što kažem, baš ružna situacija da se, zapravo se tu na taj način se kao da se htio neka podjela među djecom. Pa nije se htjela, nego je to jasno i ciljano. Mi non stop u društvu imamo takvu situaciju gdje veliki broj građana, državljana Hrvatske, Hrvata, Srba i ne znam, svih žele živjeti u društvu. Ja stalno ponavljam, ja ne želim nikakav suživot, ja li želim život. I jednostavno Srpska pravoslavna crkva gradi svoju strategiju, potpomognuta naravno sa SDSS-om i sa DSS-om i kojim kvazi zaštitnicima Srba. Oni jednostavno na takav način žive i funkcioniraju i jednostavno na takav način izvlače novce iz državnog proračuna u koji uplaćuju svi državljani Republike Hrvatske. Jeste li možda kontaktirali tom prilikom s nekim iz Srpske pravoslavne crkve? Ma ne, ja sam davnih dana svoj stav o Srpskoj pravoslavnoj crkvi izrekao. Popovi i sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve, koja posvećuje kame, topove, tenkove, noževe, kojima će kasnije ići klat, ja s takvim ljudima jednostavno nemam šta razgovarati, niti želim razgovarati. A jeste li možda čuli kako su oni reagirali na vašu gestu kad ste to poklonili, dakle, svim ostaloj djeci koji nisu to dobili? Ne? Pa nisam čuo, ali ako imalo ljudskosti imaju, u tome trebaju biti posramljeni. Oni ovu nepravdu koju su počinili ne mogu ispraviti, ali da se razumijemo, od njih ne očekujem da su razumijeli nešto, od njih očekujem da će ovakvih događanja biti vjerovatno i u budućnosti. Dobro, znači vi ste iz Vukovara potegnuli do Knina, strpali u auto te, odnosno kombije vjerojatno. Da. Srijedi, ne? Da. Tu opremu. Vidite, ovako, ja sam, do sada sam puno puta odradio humanitarne akcije i jednostavno želim, kad nešto započnem, želim odraditi to do kraja. Ljudi su već prepoznali taj dio i uopće nije bio problem skupiti novac. Ja sam ostao u problemu gdje ljudi jednostavno ne žele da ih ja spomenem u toj situaciji, da su oni pomogli nekome. I to je jednostavno preko noći preraslo ono što sam ja mislio. U jednom momentu sam mislio, pa ne, Bože moj dragi, ako ima 20 djece, ja ću pokloniti 20 tih tableta. Međutim, onda sam došao, rekao, zašto ću sad ići ponovo duplati ona djeca koja su dobila te tablete? Neću njima kupiti, oni jednostavno imaju tablet, ali ću za cijeli razred uzeti tu pametnu ploču i uzeti jedan kvalitetan tablet i naravno da svima njima bude u korist. Da. Još ste ih na picu odveli? Odveo sam ih na picu, jer jednostavno sam htio da djeca izbjegnu taj detalj i taj moment gdje će se montirati ta ploča i dok mi to malo onako da ih ipak uvedemo u to, jer jednostavno, a i ostalo je novaca od same donacije, tako da nije nikakvi problem bio i nadam se, ne da se nadam, nego znam da ljudi koji su meni poklonili taj novac neće imati ništa protiv toga što sam tu djecu počastio s picom i sa... I bilo je i udruga tu, braniteljski, i udruga iz Vukovara koja mi je poklonila
taj prijevoz, tako da kažem, jednostavno je to odrađeno. I kako je to izgledalo na pici kad ste onda sjeli sa klincima? Pa prepustite djeci, djeca su radosna. Kasnio mi je malo prijevoz zbog objektivne okolnosti i jednostavno je ta pica i taj sok, sve je to njima bilo, ali dok tablete nisu dobili u ruke, sve je to još bilo onako nekako, hoće dobiti, neće dobiti. Je li nekako kao da im je pao neki teret? Pa je, znate šta, ne bi ja produbljivo to sada, jer jednostavno su u jednom momentu, ma reću nek bude šta bude, jedno dijete je reklo, naši su veći od njihovih. Da. Tako da, ali mislim, nije, doista nije poanta bila ta, nego jednostavno bila poanta da se ispravi ta nepravda koja je počinjena, Bože moj, samo djeci. A dobro, slična situacija ima i u Vukovaru. Mislim, sličnih u toliko što su razredi isto tako sastavljeni od različitih programa, pa čak i vrtiće. Evo, imali smo prilike onda čuti prije jedno 3 tjedna, ako se ne varam, Gradišanski Hrvati i biskupija iz Austrije su odlučili pomoć financijski neku instituciju u Vukovaru, pa je gradsko vijeće Vukovara je odlučilo da to bude jedan vrtić gdje idu djeca po srpskom i hrvatskom programu. Dogradonačelnik grada Vukovara je bio najviše involviran u to i u razgovoru sa Marijan Pavliček i u razgovoru sa Gradišćanskim Hrvatima, oni su jednostavno došli na ideju, bilo je tu raznih ideja, oni su jednostavno došli na ideju da se taj vid humanitarne pomoći pokloni djeci Vukovara, vrtićke dobi, vrtić Vukovar 1 i Vukovar 2, nažalost, još uvijek ta problematika postoji. Vukovar 1 su hrvatska djeca, Vukovar 2 su djeca srpske nacionalnosti, ali međutim, Gradišćanskim Hrvatima nije bilo upitno, bilo im je upitno da ta donacija dođe u grad Vukovar i bude poklonjena djeci tog uzrasta. Međutim, u jednom momentu možete zamisliti kad su roditelji čuli da će se pjevat pjesma Jalta, Jalta, na koju bi vjerovatno i pristali. Međutim, od pjesma koja je trebala druga, koju bi ta djeca otpjevali, je Ne dirajte mi ravnicu. I tu je nastao veliki skandal, tu je nastao veliki problem od kod bi to djeca trebala pjevat. Ja sam tu pjesmu slušao 1000 puta, pokušavam shvatiti sve jednu riječ, sve jedno slovo, sve jedan zarez, u čemu je problem s tom pjesmom. I onda roditelji nisu dozvolili da djeca idu? Nisu, jednostavno. To je trebao biti jedan prelijepi izlet te djece u Lisinski, u Zagreb. Međutim, eto, zbog budalaštine odraslih ljudi, zbog budalaštine tih roditelja, jednostavno ta jedna prekrasna ideja nije Ali pomoć su prihvatili? Apsolutno, da, da. Pa to oni u principu rade. Ja sam u dosta akcija, recimo i udruge hrvatskih branitelja, kad god ili za Božić ili za Uskrs ili za bilo koji datum, čak pazimo na to da to baš nije neko obilježavanje što se tiče Domovinskog rata, nego jednostavno da bude neki vjerski blagdan i kad želimo pokloniti i djeci, jer uvijek, evo i ja se sad dovedem u situaciju da spominjem djecu ovu i onu, a kad želimo pokloniti djeci, jednostavno oni izbjegavaju i ne žele učestvati u tom. To u čemu je stvar, evo, kako bi to objasnili takve reakcije roditelja? A vidite, tu je, mi dolazimo u problem zbog toga što, a nadam se da će to vrlo brzo biti prepoznato i promijenjeno, mislim da je sada sve manji i manji broj te djece i mislim da su ti djece srpske nacionalnosti i mislim da su ti roditelji ili ucijenjeni s nečim ili jednostavno još žive neku veliku Srbiju, ali mislim da je veliki broj pripadnika srpske nacionalne manjine prepoznao to i da je sada čista budalaština, da postoje segregacijske škole, da postoji bilo što. Ja ću samo jedan primjer navesti. Recimo, vidjeli ste šta se ljetos događalo po moru i sad recimo vi imate, ne znam, zanimanje ugostitelj, konobar, kuhar ili već
ajde ako je u radi da je sobarica, pa ajde ok, nema toliko kontakta, možda zna, treba znati engleski. Ali zamislite jednog konobara koji je išao po srpskom programu i recimo možda čak kasnije otišao na usavršavanje, završio hotelijersku školu recimo u Novom Sadu i htio bi raditi na Braču, gdje je recimo plaća 20.000 kuna, dobrog konobara, dobrog recepcionara ili ne znam šta, ali on ne može u Hrvatskoj pričat ni provodi program onoga što je učio u Novom Sadu. Komu je kriv? Krivi su njegovi roditelji. Komu je kriv? Dobro, nisu svi Srbi tako, jel? Ma nisu, znači, ja uporno govorim, znači da, ne, mislim, brojke su neumoljive. 8% na zadnjim izborima je dalo glas SDSS-u od 140 ili 150 tisuća ljudi, inače ne volim govoriti o ljudima i brojkama, od pripadnika srpske nacionalne manjine, znači to je nekih 10-11 tisuća. Pitanje je koje želim i sada javno postaviti, šta se dogodilo, da li je ova vlada koja vlada sada Hrvatskom čula za odluku suda u Zadru, gdje su izbori, odnosno SDSS je proglašen krivim za namještanje izbora. Da, da li cijela vlada treba past, da li SDSS treba otići iz koalicije ili ko ili što, a imali smo snimke uživo iz Obrovca gdje ljudi jednostavno nisu htjeli ići kući dok im se ne plati zato što su glasali. Znači to je taj dio, to je tih 8 ili 9 tisuća ljudi koji su ucijenjeni i vjerovatno na idućim izborima ni oni više neće doći, tako da ćemo imati jasnu sliku šta je SDSS, jasnu sliku da je SDSS tvorevina četnika i zločinca Gorana Hadžića i SDSS još uvijek nastavlja tu politiku nepomirenja ili kako bi nazvao, jer jednostavno oni žive u tome. Da, mislite da je, dakle, to jedno fabriciranje nekakve ugroženosti, nekakve stalnih potreba za a onda i raznih nomenklatura koje proizlaze iz kojekakvih govora. Da, da. Koje onda njima pripadaju, dakle, zamjenici na gradskim, na lokalnim, na državnim firmama, u ministarstvima i tako dalje. Ma da, ali vidite, mi smo u Vukovaru došli, evo, ja sve pozivam, sve koliko javnost, znači, od kad su Ivan Penava, gradonačelnik, Marijan Pavliček, dogradonačelnik, Ivana Mujkić, dogradonačelnica, ovog četvrtog da ne spominjem, ali nema smisla da ga spominjem, nikada se nisu vodili idejom, vodili su se idejom da se zapošljavaju građani grada Vukovara po svojoj kvalifikaciji, po svom znanju. Nikad se nisu zapošljavali po ideji zato što je neko ovakav ili onakav. Normalno da uz uvjet da nisu ratni zločinci, uz uvjet da nisu počinili ratni zločin. I vi dolazite jednostavno do toga da, pa ja pozivam sve njih, tih 900 i nešto glasova koje su dobili u Vukovaru, jer su doveli, jer taj Srđan Milaković doveo jednog investitora, pa da je sve Srbe u Vukovaru zaposlio, nikomu riječ ne bi rekao, nego jednostavno samo priča, fraze, on je dijete od 14 godina koji je vjerovatno na njemu se tragovi tog rata vide, ali on je jako dobro znao ko je u to vrijeme kad je on imao 14 godina pucao po njemu, ko je ubio taj grad, ko je ubio sve ono oko njega što je bilo. Ali on ni u jednom momentu nije doveo ni jednog investitora. On od 20-ak sjednica gradskog vijeća nije bio na 15 sigurnih, a možda i više, i bio je na dva vijeća kad je prvi puta rekao da je Oluja etničko čišćenje i sada je bio na gradskom vijeću kad se dogodilo ovo isto tako izrežirano iz kuhinje Milorada Pupovca i SDSS-a. Da, dobro, je li ta, kakvi su rezultati takve politike, je li, jesu li ljudi, znači Hrvati i Srbi u Vukovaru podijeljeni, djelomično podijeljeni u većini, u manjini, kako bi opisali? Mislim da jednim dijelom, ali mislim da smo, ako govorimo sada u novije vrijeme, mislim da jednostavno te stvari idu nekim boljim putem, jer jednostavno ja ne želim, ponavljam ponovo, ja ne želim nikakav suživot u Vukovaru, ja želim život,
ali još uvijek mi moramo osuditi ratne zločince, oni moraju biti kažnjeni, mi moramo naći još 296 Vukovaraca, odnosno 1000 i nešto ljudi koji su ubijeni ili nestali, koje vodimo još uvijek kao nestale. Kad Srbija plati ratnu odštetu i kad sve to dođe na svoje mjesto, mislim da će onda biti taj dio. Ali mi jednostavno u jednom momentu moramo promijeniti ustavni zakon, izbiti dirigentsku palicu Miloradu Pupovcu, gdje on obilato koristi milijone kuna iz hrvatskog proračuna. A kad toga ne bude imao, vidit ćete trenutak koliko će se on briniti za, i za Srbe i za srpski narod, odnosno za hrvatsku državu. Kad ste pokrenuli ovu akciju da i hrvatskoj djeci u Kninu kupite te tablete, kako su Srbi reagirali u Vukovaru? Je li im ta, recimo, činjenica da ste vi kao Srbin ustali protiv segregacije i eto, potrudili se da ja ne dozvoljam i anulirate, ne? Kako su Srbi, jesu li oni pomogli na neku, od građana, mislim, dakle? A vidite, ja doista ne funkcioniram na takav način i kogod je meni pomogao u toj situaciji, ja sigurno nisam pitao je li Srbin i Hrvat. Sudeći po nekim naznakama mogu reći da je bilo i jednih i drugih, ali i trećih, i petih, i sedmih. Znači, jesu li vas podržali, jesu rekli, evo to je... Ja nisam pročitao jedan negativan komentar, bilo je nekih par negativnih komentara kad sam objavio da je akcija u principu završena, onda je bilo par komentara, vjerovatno ljudi koji ne znaju uopće o čemu se tu radi, onda je bilo ono, aha, sad će djeca imati degenerirane prste, mozak će im otupiti, to ne treba našoj djeci, a ti isti ljudi su sjedili 4-5 sati na tim istim pametnim telefonima i pisali to isto. Tako da, i evo, i vama skrećem pažnju, znači, za mene ne postoje, završili smo dio Knina i za mene više ne postoje ova ili ona djeca, za mene postoje djeca, ljudi i ne ljudi. A sve ostalo nek misli ko kako hoće. Evo, za mjesec dana će biti čak nešto manje komemoracija u Vukovaru, kolone sjećanja ili kolona sjećanja. Kakva je u ovom trenutku, što se sprema, kakvi su ove scenariji? Pa vidite ovako, izborna je godina, danas sam pročitao na određenim portalima da jedan predsjednički kandidat, odnosno Zoran Milanović, on neće doći u Vukovar, jer u toj koloni nisu, ne mogu se sad sjetiti, ali recimo definicija ide tako da to nisu ljudi, pa ja pitam tog istog kandidata za predsjednika Republike Hrvatske, na koga je on to mislio? Na roditelje, na djecu, na suborce koji se nalaze u toj koloni, je li na njih mislio ili na koga je mislio kad su rekli da su to neki, ne mogu se točno sjetiti termina koji je on izgovorio. Ja uvijek pozivam, teško je to sve organizirati, ljudi dolaze iz svih krajeva Hrvatske i želim živjeti u uvjerenju i mislim da je tako, da doista žele pružiti pijetet tog gradu i stvarno je kroz godinu, dvije dana proputao sam cijelu Hrvatsku i Herceg Bosnu na spomen Vukovara, je jednostavno tu sve priče prestaju, šta god treba, kad god bude trebalo. Oni koji budu došli u tu kolonu sjećanja iz nekih privatnih razloga, iz nekih predizbornih trikova, mislim da ne Vukovarce, nego mislim da ljudi koji ovu državu, našu domovinu doživljavaju kao domovinu, da su prepoznali, prepoznaće i da će ih nagraditi. Ali znate kako će ih nagraditi? Kako? Vidit ćete na izborima. Da. Spominjete Zoran Milanović, on je uz ostalo rekao na pitanju o postavljanju dvojezičnih ploča, da bi to ponovio, da ne misli da je to bio krivi potez dok je on bio predsjednik vlade i da bi to ako treba napravi po danu i po noći. Ma vidite ovako, uopće ne zanima u ovom momentu šta Zoran Milanović misli, a nek dođe neke postave, on osobno neke dođe neke postave. Mi smo na zadnjoj sjednici gradskog vijeća iznijeli svoje stavove,
i mislim da je ta priča o ćirilici završena. Da, gledali smo snimku tog, te sjednice gradskog vijeća prije koliko, dva tjedna? Dva tjedna, da. Kada je ovaj zastupnik SDSS-a, kako se zove, Srđan Kolar, da, vijećnik, poklonio Marijanu Pavličinku, do gradonačelniku, statut grada Vukovara tiskan na ćirilici, on ga je bacio na pod, nakon toga je to gradonačelnik Penava uzeo ruke i rekao, evo, kako, evo, mislim da imam čak negde te riječi, kaže, da je izgovorio, vaši su uzori četničke šubare i spomenici koji okružuju ovaj grad, zanima vas ono što niste uspjeli 1991. godine, to jest uvesti ćirilicu u ovaj grad, silovane žene vas ne zanimaju, ako bude trebalo protiv velikosrpske agresije, jučer, danas, sutra, svim sredstvima. Onako, to je, dugo se u hrvatskom političkom prostoru, toj političkoj pozornici, osobito s pozicije onih koji obnašaju vlast, nisu čule ovako jasne misli. Vukovar je unazad 4 godine jedna druga priča od kad je gradonačelnik Ivan Penava i, ponavljam, Marijan Pavliček i gospođa Mujkić, to je jedna druga priča. Trebalo je jednom jasno i glasno izgovoriti, ne može, nećete i doviđenja. SDSS je na podmukli način, premda smo mi u jednom momentu možda bili svjesni toga da će to biti jedna teška tema. Članovi SDSS-a su 50 puta na toj sjednici ponovili da su oni za dijalog, da su oni da sjednemo, da pričamo, da ovo, da ono, i zamislite onda u jednom momentu čudom odštampan statut na ćirilici, za koji oni su to dijalog bili spremni. Razumio bi da su ga tog momenta napisali i odštampali, pa ajde da eto i oni pokažu neki revolt. Oni su 4-5 dana iz kuhinje SDSS-a pod dirigentskom palicom Milorada Pupovca donijeli taj statut i odštampali ga, jednostavno izazvali taj revolt kod sviju nas, jer nisu pripadnici srpske nacionalne manjine samo u SDSS-u i DSS-u, pripadnika srpske nacionalne manjine imaju u HKS-u i u HDZ-u, i jednostavno mi živimo za grad i ovakve stvari, vjerujte mi da je priča o ćirilici u Vukovaru završena, mi smo svoje stavove rekli, 68% građana grada Vukovara je Ivana Penava izabralo za gradonačelnika, to sve govori da jednostavno kraj je te velikosrpske, četničke ili kako god hoćete nazovite propagande, kraj toj priči je došao upravo sa zadnjom sjednicom gradskog vijeća. Dobro, što će sad biti? Ustavni sud je dao naputak da se to mora provesti. Evo, čak neki dan Mislav Kolakušić, znači sudac, pravnik, kaže da se zakoni moraju poštivati, propisi, da se mora uvesti ćirilica. Što mislite? Zakoni se moraju poštivati, da. Jasno smo rekli da se zakoni moraju poštivati. Mora se poštivati, evo ovo. E, to je majica koju je... To se mora poštivati. Da, to je majica koju je Pavliček, znači zamjenik gradonačelnika, u tom trenutku skinuo. A zašto se onda to ne poštuje? Da, objasnite tu majicu. Gdje je nama 2717 ubijenih? Gdje je 3200 logoraša? Gdje je 20? Govorim samo Vukovarcima. Te cifre su daleko veće ako ćemo ići do onih hrvatskih branitelja koji su dolazili iz drugih krajeva. 7000 hrvatskih branitelja prošlo kroz srpske koncentracijske logore. Pa prvo se dogodilo to da su nam razrušili grad, poubijali Vukovarce, poubijali ljude koji su došli braniti Vukovarce, i sad preskačete priču i hoćete ćirilicu. Ajmo prvo ovo riješiti. Pokažite dobru volju. Ja je znam čitat, pisat, šta god hoćete znam raditi s njom. Neće biti, mislim, da nemam jednostavno više potrebe, posle 18.11. Bože, posle zadnje sjednice gradskog vijeća mi smo svoje rekli i nek se mijenjaju ustavni suci, nek se mijenja ustav. Gospodin Kolakušić udara po koljenima da bi pridobio još jedan dio izbornog tijela u Hrvatskoj, ali mislim da mu neće proći. Gospodin Kolakušić hoće biti
predsjednik, premijer, predsjednik Ustavnog suda, predsjednik Vrhovnog suda, ne znam ja svašta ono će biti. Što mislite, hoće li država pokušati silom provesti tu mjeru? Vidite, postavljanje tih dvojezičnih ploča? Pa na silu će se odgovoriti silom. Onako kako je bilo prije. Ovo je naša država. Ovo je naša država. U ovoj državi je narod iznad Ustava, iznad predsjednika, iznad premijera, iznad svih. U ovoj državi je narod taj koji odlučuje šta, kako, gdje će biti. Živimo u demokraciji. Ako hoćemo mijenjati Ustav, mijenjat ćemo ga. Ako hoćemo mijenjati premijera, mijenjat ćemo. A ako oni budu, mi na demokratski način to hoćemo. A ako oni budu htjeli silom... Odgovorit ćete silom. O Bože moj, pa kako drugačije da odgovorim? Onako kako je bilo prije 6-7 godina. A ako bude potrebe, bit će tako. I tako, da. Dobro, vidjet ćemo kako će se stvari razvijati. Ali recite... U kontekstu tih dvojezičnih ploča u Vukovaru je počelo ponovljeno suđenje Marijanu Živkoviću, čovjeku čiji su sinovi stradali za vrijeme rata u Vukovaru, čovjeku koji je razbio tu dvojezičnu ploču kad su bili oni prosvjedi 2013. godine i kojemu se sada ponovo sudi zbog štete koju je napravio tim činom. Ne znam do koliko je bilo možda jedno, dva ročišta. Među to ovako. Kako se evo danas gleda na tu situaciju, na to suđenje ponovljeno? Sva, ne znam, da ostanem u granicama pristojnosti, sva blamaža Hrvatske države i hrvatskog sudstva i sudaca i svega, znači oni predmet po kojem je Marijan Živković bio oslobođen toga, vraćaju sutkinji koja ga oslobodila toga. I u jednom momentu je reakcija, možda i njena čak bila neprimjerena, ali žena je jednostavno dovedena pred zid. Na koju reakciju niste? Pa da je rekla Marijanu Živkoviću da bi on trebao u tišini žalovati. Da, mislim, pazite, doveli ste ženu gdje je njena egzistencija ugrožena, a ona je već presudila da je Marijan Živković za nju slobodan čovjek. Zašto prvo to njoj radite? Druga stvar, u ovoj državi, ja vam jasno i glasno kažem, ne postoji sudac koji će suditi Marijana Živkovića. Nemaju hrabrosti. Oni čekaju da Marijan Živković umre i da taj slučaj jednostavno na taj način završi. Oni nemaju hrabrosti osuditi Marijana Živkovića. A Marijan Živković je čovjek koji je izgubio dva sina, još uvijek toliko svjestan i on neće, on ne traži pokajanje, on ne traži oslobađajuću presudu za nešto, jer on smatra da nije kriv. I ja isto tako smatram da nije kriv. Marijan Živković je razbio nešto što u tom momentu, na tom zidu, nije smjelo biti. Kako ga onda sude, zbog čega? Da, tu sam da uvijek stavio... Ali ponavljam da nema sudca u Hrvatskoj državi koji će ga osuditi. Tu sam da stavio usporedba sa glavom Darka Pajčića, kojeg je mili policajac Saša Saba doštresnuo. Sve je bilo sa tim? Je li taj policajac Saša Saba doštresuđen za to? Ja mislim da je on dobio neku presudu. Ali evo, sada doista stvarno o to ne bi ulazi, ali... Zastavno otišlo, ja mislim. Da li je, ali mislim da je on umirovljen i da radi sad negdje vani. Da li u Njemačkoj ne? Da, ali žalosno je, da, žalosno je čovjek koji je policajac, koji je nosio hrvatsku odoru, da je ubio dijete hrvatskog branitelja. Dobro, sad ubio, ne možemo reći da je ubio, on ga udario sad poslije Pajčić ovdje tu. Ok, ispričavam se, ne možemo reći da ga ubio, ali činjenica da je poslije tog tragičnog događaja Darko Pajčić preminuo. Da, to možemo. Ok. Recite, samo tren, tu sam... I da, internetom kruži ovako jedna ilustracija,
znači tabla ulica Stjepana Radića na Latinici, ispod nje tabla ulica Puniše Račića na Čirilici. Jesu li to ulice u Vukovaru koje su nosile, dakle, nazive po tim ljudima? Ma vidite, to je u stvari preslika cijelog našeg društva. Ja na to ću imati samo jedan komentar. Ovako, hrvatske generale, časne hrvatske generale, ne mislim na sve generale, mislim na časne hrvatske generale, sudi Hrvatska, Srbija i Haški sud. Srpske generale ne sudi niko. I sad, Jan Šljivančanin, da i ne nabrajam, Mikšić, Radić, Martić, oni nemaju nikakve optužnice, a naši generali su jedan dio svog života proveli, znamo kako je general Praljak završio, proveli u zatvoru i nikakvu satisfakciju, jer ne može čovjek vratiti 7-8 godina niko, ali čak nikakvu satisfakciju nisu dobili, čak mislim da su nekih od njih ucijenjeni ukoliko bi se pojavili na političkoj sceni da bi se protiv njih nešto drugo podiglo. Dobro, je li... Ali to je preslika našeg društva i od Puniše Račića i od Stjepana Radića. Znamo ko je jedan, da. Odnosno... Mislim, postoji li te danas ta ulica u Vukovaru? Mislim da ne. Znači, za vrijeme okupacije to bila ulica Puniše Račića? Za vrijeme okupacije u Vukovaru bilo svega i svačega. Da. Tako da, jednostavno... I dobro, evo, recite, vi ste, evo, prije 28 godina, bili su baš u ovo vrijeme vrhunac tih... žestine rata u Vukovaru se događao. Ostatak Hrvatske to nekako sa nekom nervozom osluškivao vijesti na radiju, hoće li izdržati, hoće li se uspjeti neki proboj, hoće li neka pomoć stići, hoće li Vukovar pasti i tako dalje. Pao je na kraju. I danas kada... susretnete neke od tih aboliranih pripadnika tadašnje Jugoslavijske armije, srpske paravojske, raznih koji su bile, kada se sretnete na ulici, kako izgleda taj susret? Pa vidite, ja sam čovjek koji ne izbjegava ništa, ali iskreno, ja mislim da oni izbjegavaju mene, ali i da ih susretnem, bilo šta osim toga da prođem pored njih, doveo bi se situaciju da budem kao i oni. Što to znači? Pa ono što su zlo nanijeli oni meni, ja ne želim na takav način. Ja želim da oni odgovaraju za to, da budu kažnjeni za to, ali ja se ne želim dovesti u situaciju da budem zvijer kao što su oni bili prema nama. Prošle godine dana, malo više od onog prosvjeda zbog neprocesuiranja zločina u Vukovaru, eto, ništa bitno se nije promijenilo. U jednom trenutku je gradonačelnik Penava bio na jednom okruglom stolu, mislim da ste vi bili u HVIDRA-i u Zagrebu. Nisam, to je nedavno bilo. U tom prilikom je gradonačelnik Penava izgovorio jednu misao, pitala jedna žena tamo, što on misli, dakle, nakon tih godinu dana ništa se nije promijenilo, eto, to bože, idu neke istrage, ali konkretnih rezultata nema. I kako se može, imali smisla ponoviti taj prosvjed, je li trebalo nešto drugačije, i onda je on, onako, razmišljajući što da je odgovori, rekao, ali šta napraviti, ništa se ne može napraviti, jedino revolucijom bi se moglo nešto promijeniti. Što vi mislite, onda, takav jedan, možda je on spontan odgovor? U samom početku nisam razumio taj njegov odgovor kad je rekao da prosvjed nema smisla. Međutim, ako su isti ljudi na istim pozicijama i ako u godinu dana nisu napravili ništa, mislim na ministra pravosuđa, sudstva i svega, mislim da prosvjed kao prosvjed ne bi imao smisla. Da, evo nedavno je bila situacija kad su pokušali iz Srbije ući 11 srpskih vojnika u civilu, ali su ponijeli svoje vojničke odore,
u Hrvatsku na neki parastos u Jasenovcu, u organizaciji Srpske pravoslavne crkve. Na granici su zaustavljeni i tamo prilikom je Hrvatsko ministarstvo vanjskih poslova pokušalo uručiti prosjednu notu veleposlanici države Srbije u Hrvatskoj. Ona je to odbila. Vi ste to komentirali na jedan zanimljiv način. Dakle, ministarstvo je pokušalo, ona je odbila primiti prosjednu notu i vi ste dodali zahvaliti joj i otkazati gostoprimstvo. Apsolutno, istog trenutka. I u tom momentu doista hrvatska policija odradila vrhunski posao. Ulazak strane vojske, pogotovo na takav način, je okupacija. Drugo, veleposlanica uživa sve blagodeti Republike Hrvatske i ima se ponašati po načelima, čak ne mislim Hrvatske, nego gdje god da dođeš, znači ti si gost i ponašat ćeš se onako kako treba, trebalo je zahvaliti, ali mene daleko, daleko više pogodilo to što su se hrvatski vojnici, djeca hrvatskih branitelja morala pokloniti četniku Vučiću na prijemu u Hrvatskoj državi. Daleko više me je to pogodilo nego ovo je spriječeno u momentu, kako bi rekao, šteta nije nastala. To su sve njihovi performansi, sve su to njihove igre, ali ono što se dogodilo da su djeca hrvatskih branitelja koje sada su hrvatski vojnici u hrvatskim odorama jednostavno morali pokloniti četniku, to je za mene... To kad je bila ona počasna smotra, kad je došao gosti kod predsjednice. Možda će doći opet sada za 3 tjedna u Zagreb, kongres Evropske pučke stranke, pozvan je, odnosno predsjednice Srbije, dakle, možda će doći Aleksandar Vučić. Šta mislite o tome uopće? To možda koincidira sa datumom komemoracije u Vukovaru. Što se mene tiče, ja vjerujem... hrvatskih državljanja, Hrvata, svih onih koji osjećaju hrvatsku domovinu, to je jedan čin preko kojeg jednostavno ne smije prijeći, njemu se to ne smije dozvoliti. On je, mislim, osoba koja osobno, mislim, treba zabraniti ulaz u Hrvatsku. Članica vaše stranke Ruža Tomašić je na slično pitanje rekla, ako se to dogodi, ako Aleksandar Vučić dođe u Hrvatsku, hrvatska vlada morala bi pasti. Apsolutno. Mislite da li... Apsolutno, ja i Ruža se nismo vidjeli 3-4 mjeseca, ali dovoljno je reći da za Hrvatsku isto dišemo i ono što ona kaže... Ja nikad neću reći da i ja tako mislim, ja imam svoju glavu da mislim, ali na tragu toga on nema šta tražiti u Hrvatskoj, jednostavno je on osoba koja je nepoželjna, vjerujem i želim vjerovati većini hrvatskog naroda. Ali hrvatska vlada je pokazala nevjerojatnu žilavost, da nikako padne, evo sad su bili ti pregovori između HDZ-a, HNS-a oko tog proračuna, hoće li se povećati plaće državnim službenicima za određene koeficijente, pa je tu bilo, početne pozicije su bile nepomirljive, sve izgledalo da će past, ali na kraju su se cjenkanjem izgleda, čini se, ipak... Vidjet ćemo sutra šta će se dogoditi, na kraju je to opet, svodi se sve za novac i ne mogu reći sve dosadašnje vlade, ima tu krasnih ljudi i u ovoj vladi, pogotovo bi izdvojio ministra Medveda koji jednostavno ne znam, mislim da je u jako nezavidnoj situaciji, a sve ove dosadašnje vlade, oni su samo pokazali da im je prioritet novac, fotelja, ali se ja pitam, doći će izbori. A vjerujte mi da je u posljednjih godinu dana hrvatski narod toliko progledao da ih više neće moći prevariti. Dobro, tu ste govorili ranije kad su pričali o tom nekakvom djelovanju SDSS-a koji šireći svoj utjecaj djeluje na pojedine sredine gdje žive i Srbi, Hrvati u određenom
omjeru gdje na neki način zapravo pokušavaju održati tu jednu podijeljenost i razdvojenost srpskog i hrvatskog, Srba i Hrvata koji žive u tim pojedinim sredinama. Šta mislite, koliko u cijeloj toj priči ima programiranog djelovanja možda i države Srbije? Dakle, da nije samo uputa, eto, rekli smo da to oni rade zbog novca koji na taj način zarađuju sebi i svojem nekom užem krugu ljudi unutar cijelog tog sustava SNV-a, SDSS-a i možda još neki pratećih stranaka, ali što mislite, koliko tu ima, dakle, i neke koordinacije sa nekog, ono što se kaže, jedna vrsta specijalnog rata? A vidite, ako čovjek koji je rođen u Hrvatskoj, koji je školovan u Hrvatskoj, koji je cijeli svoj život proveo u Hrvatskoj, koji osim toga što je porijeklom Srbin, potiče iz tog naroda, kaže da mu je matična država Srbija, mislim da je s time sve odgovoreno. On po odgovore, dogovore, pregovore ide u Srbiju, njega uopće ne zanima na kraj kraja, bio to sad Vučić, Dačić, Nikolić ili bilo ko drugi, on će uvijek tamo ići, ali jednostavno, jer je to politika SDSS-a je bazirana i njim, ponovit ću po stoti puta, SDSS je osnovao Goran Hadžić, ratni zločinac iz Vukovara, koji je 19.11. došao u Sremsku Mitrovicu, 182 hrvatska branitelja htio vratiti u Vukovar da im se sudi, odnosno presudi. Bio tu neki dan Željko Cvrtila, kriminalist, eto, čovjek se razumije u pitanja sigurnosti, obavještajne poslove, principe, pa i ono, i same konkretne situacije tu u Hrvatskoj i dijelu, pa eto, po njegovim tumačenju, a i po onome što možemo vidjeti po rezultatima, po njegovom, dakle, iz tog razgovora što smo tu vodili, zanimljivog jako, djelovanje srpskih tajnih službi u Hrvatskoj je prilično dinamično, prilično rašireno. Dakle, ta BIA, evo recimo kad je bio onaj slučaj Škalamera i onaj Dobrivoje Arsić u Rijeci, taj Dobrivoje Arsić je nakon 3 dana otrčao u konzulat. Onaka Srbije, povređen, da, povređen onaka. U Rijeci, a konzul u Rijeci je bivši direktor te BIA, Bezbednostne izveštajne agencije. Pa evo što vi mislite, dakle, ono, koliko je to, evo, vaše spoznaje neke... Pa ne bih htio da me puca neka paranoja, ali da su... pogotovo ovo riječ što se dogodilo, toliko po svim medijima, po ne znam čemu, na kraju kraja takvih događanja, iako se dogodio čak i u tom obliku, toga imate i u Zagrebu, i u Puli, i u Vukovaru, da se ljudi jednostavno posvađaju oko parkirnog mjesta. Međutim, to dizati na takvu razinu, pitan se samo šta su oni imali konkretno protiv gospodina Škalamere, ako sam dobro izgovorio ime, mislim da je to sve bilo nešto namješteno i da jednostavno u vrlo kratkom roku su se dogodile neke Pakistanje, pa Uzdolje, pa ne znam, u vrlo kratkom roku su se neke stvari dogodile gdje bi se nešto počelo potencirati, a onda kad se to malo dublje zagrebe, čekaj, kako ste u istom momentu, ako su bile fantomke u pitanju, ako su ljudi s fantomkama napali, kako ste za 2 minute znali da su to Hrvati, Torcidaši, Bedlubos ili ne znam, kako ste u tom momentu to mogli znati? Šta biste, ili to neka operacija obavještajna? Pa ne mogu sad to u tom tvrditi, ali da nekih elemenata, što mi svi volimo reći, dizanja tenzija, ima. Ima. Evo, gledamo sada u Srbiji... Ima, čak mislim da jednostavno, pošto se Srbija, po mom dubokom uvjerenju, nadam se da ćemo uskoro imati promjenu vlasti, po mom dubokom uvjerenju neće ući još dugo u Evropsku uniju, ali mislim da oni na taj način vrlo su spretnije diplomate od svih naših diplomata, mislim da oni na taj način nekako, kako bi rekli, da svijetu pokazuju kako smo mi ovi, kako smo mi vaki, kako smo mi naki. A dobro, što mislite, čuli ste za te memorandume 1, 2, Sanua i tako dalje sa tim nekim projekcijama nacionalnih interesa Srbije? Dakle, oni tu imaju
oni ovo doživljavaju izgubljenim teritorijom. Da. Što mislite, vidimo da se naoružava i dolaze te neke vojne vježbe, Rusi, sustav S-400, najmoderniji protuzrakoplovni, pa oni patrioti novi, odnosno panciri, ovaj novi sustav, tu su ovaj MIG-ovi 29, dakle tu vidimo da oni, da oni ulažu u, u obnavljanje svog ono, vojnog arsenala, koliko se obučavaju, koliko je to zaista stvarna vojna sposobnost, ali je li neka projekcija u nekakvoj budućnosti 5, 10, 15 godina moguća da bi Srbija možda ponovo pokušala vojno? Ma ne. Mislim da je to predstava za Srbijance, odnosno za ljude koji žive u Srbiji, i da jednostavno, mislim, budalaštine koje izlaze iz te Vučićeve kuhinje, nedavno su oni slavili sve srpske bitke i sve srpske pobjede, kad pokušavam se sjetiti, ne mogu se sjetiti baš ni jedne, nije na čast da pričam protiv svog naroda, odnosno jednostavno, ali mislim da je u Srbiji dozrelo vrijeme i da jednostavno mora je tamo doći neke drastične, da li će biti demokratske ili ne, promjene, ali mislim da se tome bliži, da jednostavno dolazi to vrijeme i da jednostavno ono što su radili po, ajde da nazovem, po teritoriju bivše Jugoslavije, da će tikva puknuti upravo u pola Beograda i da će tamo biti najgori okršaj. Da. Još imaju jednu stvar koju nisu riješili, to je Vojvodina, i mislim da i to polako dolazi kraju, tako da mislim da je to samo predstava za srpski narod, ali više ni oni tu vodu ne piju. Kad kažete riješili, što znači to Vojvodina? Pa mislim da će proći isto kao i Kosovo, što je prošlo, i jednostavno da su ljudi shvatili. Da će doći do apsolutno, mislim da, jer jednostavno na ovakav način gdje će oni biti neki voždovi, gdje će oni biti poklavari svega i svačega, oni će svojatati. Mislim, činjenica je, vi kad pogledate sada, recimo, ja znam za čim oni tuguju, Crna Gora ima more, Bosna ima more, Hrvatska ima more, Slovenija ima more, a oni su stotina kilometara udaljeni od mora. A oni su sve to uživali, svime s time upravljali iz Beograda, nažalost potpomognuti i ljudima iz Hrvatske i svih bivših pokrajina, ali jednostavno je tome došao kraj. Ono što imaju oko Beograda, to će biti to i kraj priče. Dobro, od Vojvodine vas dijeli rijeka Dunav. Da. Pretpostavljam da neka komunikacija sa ljudima, rodbina, prijatelj, možda neke posjete postoje. Pa vidite, kako atmosfera tamo? Bođani, Vajska Plavna, to Vukovar je vezan, zato jako puno ljudi je kolonizacijom 40. godina došlo prvo u Vojvodinu, Plavnu, Bođane, Vajsku, emigrirali su u Vukovar, i to je sad ono što kaže, Plavna je mali Vukovar, tamo od, ne znam, 90% kuća je, ima vezu sa Vukovarom, čak i kad smo bili u zarobljeništvu, neću spominjati ni imena, ni linije, ni kako, ni šta, ali jednostavno ti ljudi su nama pomagali, normalno slali nam pakete neke u Mitrovicu, jednostavno. Evo, kako oni gledaju na ove neke, šta znam, na tu neku agresivnu retoriku koja svako u nekim intervalima dolazi od strane vodstva Srbije? A vidite, oni su jednostavno navikli uživati plodove, to je ono da je cijela Jugoslavija radila za bivši Beograd, i da jednostavno su oni u jednom momentu je to sve propalo. Ali više toga neće nikad biti. Pa Bože moj, pa mi smo članica NATO-a, mi smo u Europskoj uniji, oni dok dođu do Europske unije, oni će sve te svoje priče izlizati. Ne postoji više, mislim da ne postoji. Ali kad kažete da bi se možda Vojvodina ocijepila kao Kosovo, ili bi to onda bila neka, postoji neki pokret za neku autonomnu Vojvodinu? Pa mislim da je tamo sazreo, to je sad pitanje dana, ne mislim da će proći, ne želim da prođu kao što smo mi prošli ili kao što je Kosovo prošlo, ali mislim da će jednostavno oni na kraju krajeva, ako hoće biti u Europskoj uniji, oni će jednostavno to morati prihvatiti kao činjenicu. Srbija, mislim. Apsolutno, da. Znači, mislite da je to pitanje dana? Mislim da dobro, ne možemo sad govoriti da će to biti posle nove godine, ali mislim da je to rješenje koje će jednostavno dogoditi se u vrlo, vrlo kratkom roku.
čak, dobro, omjer stanovništva i tamo ipak većina živi, su Srbi, ne znam. Ma vidite, tamo Mađari, ima i Mađara i Hrvata, ima i normalnih Srba i jednostavno mislim možda čak i ne bi da se promijeni ta velikosrpska politika, ali u momentu gdje su oni zapostavljeni i oni njima jednostavno služe kao bazen, Vojvodina je ista kao i Slavonija, oni njima služe za bazen da bi mogli uzeti novce, mislim da je to završena priča. Da. A ne vjerujem da će se ovi promijeniti sad, baš ono, ali kažem, jednostavno mislim da se u Srbiji, u tom intelektu Srbije mora dogoditi to da svrgnu te četnike s vlasti i da jednostavno počnu živjeti normalnim životom i onda će se početi stvari rješavati. Da. Na ovoj sjednici gradskog vijeća, koju smo spomenuli to kad je bilo bacanje tog statuta, bilo je jako lijepo vidjeti tu jednu koordinaciju, znači Ivana Penave HDZ-ovca i Marijana Pavličeka, predsjednika konzervativne stranke, ne? Pa vidite, to je, prvo, to je, pustimo mi stranke, to je koordinacija ljudi i ljudskosti, oni jednostavno sav svoj trud, svu svoju energiju jednostavno ulažu da, za dobrobit tog grada, za dobrobit tih ljudi koji žive u Vukovaru. Jednostavno, nemojte misliti da tu nema i između njih dvojice prijepore ili teških riječi, ali onda se to sjedne, dogovori ovako, ovako i ovako ćemo napraviti da bude svima dobro i to je kraj priče. I mislim da kad svi ljudi počnu razmišljati na taj način, da nema, kako bih rekao, da nema te stranačke stege, ono što kaže Marijan, e sad samo zato što Marijan nije u našoj stranci, to ne može proći, to jednostavno u Vukovaru više ne prolazi, ono što je dobro za sve, to je dobro za sve, ono što nije dobro, to neće proći kod to. Sljedeće godine će u travnju svibnju biti izborni sabor u HDZ-u. Evo, po nekim pretpostavkama ili kombinacijama, Ivan Penava bi mogao biti jedan od kandidata, po meni čak i jedan od kandidata koji bi imao izgleda pobijediti na tim izborima. Šta vi mislite o takvoj jednoj mogućnosti? A vidite, ja... Što bi jedno, to značilo za Vukovar, uostalom? Vidite, ja... Za Vukovar bi značilo da Ivan Penava ostane gradonačelnik i da bude gradonačelnik. Bože moj, koliko ga Bog poživi sa ovim svjetonazorom i sa ovakvim ponašanjem. Šta će se dogoditi u HDZ-u, ko će biti kandidat, ko neće, jednostavno ne želim ulaziti u te stvari, ja želim da Vukovar ide napred, ja želim da iz Vukovara ide jedna dobra priča, a vjerujte mi da sa ovih troje ljudi koje vam stalno spominjem, može ići i ne, mislim da se razumijemo, oni vode to sve, ali cijelo gradsko poglavarstvo jednostavno funkcionira na takav način da svima bude bolje i da svako radi svoj posao, a ko će u HDZ-u pobijediti, ko neće, stvarno ne želim ulaziti u to. Što kažete na predsjedničke izbore? Ja sam svoj stav izrekao, ja sam imao doista dileme, međutim, za mene je pobjednik Miroslav Škoro, jedan dio iz inata, a jedan dio, Bože moj, čovjek je školovan, pametan je, domoljub je i ne vidim razloga zašto. A prva i osnovna stvar, poslije doktora Franje Tuđmana, to je čovjek koji živi u Hrvatskoj, koji dijeli, ne u tom možda segmentu, ali jednostavno dijeli ovaj život svih hrvatskih građana. I dobro, za kraj, to obično pitam moje goste, što mislite, kako će se situacija u Hrvatskoj razvijati u sljedećih godinu, dvije, tri dana? Mislim da je narod, rekao sam već, mislim da ima takav osjećaj da je narod progledao zadnjih godinu dana i da svi oni koji misle, pa počeo od 18. 11. Bolje da ne dolaze u Vukovar, jer kažem, narod je prepoznao i znači ih nagraditi za svako to licemjerstvo, za svaki taj bezobrazluk, jer jednostavno doći u Vukovar, pričati jednu stvar i onda otići iz Vukovara, pa si malo za dom spreman, pa malo nisi za dom spreman, pa si malo za host, pa malo nisi za host. Te stvari su trebali biti davnih dana riješeni, host i za dom spremni su ušli u Hrvatsku vojsku sa svim tim znakom i tu završaju sve priče 92. godine, sve to treba biti priznato. Međutim, dodvoranje Briselu ili već ne znam kome i ne znam zašto to rade, neće više proći. Mislim da ovaj narod jednostavno
To više neće dopustiti. Je li se stanje u Vukovaru ide na bolje? Jel... Stanje u Vukovaru je, što se tiče samog grada, grad nikad nije bio ljepši, premda onaj Vukovar iz moje mladosti ne mogu zamijeniti nove fasade, ali zbog svih budućih generacija jednostavno ide grad na bolje, želim da ide na bolje, ali problem u cijeloj Hrvatskoj, mladost nam odrazi i jednostavno da se na taj način, da svi jednostavno stanemo, daj da razmislimo kako ćemo ih zaustaviti, kako, šta da im radimo, da ostanu tu, mi se onda moramo baviti takvim glupostima kao što je ovo u Kninu, kao što je, ne znam, tisuću, možda bitnih stvari, ali ne toliko bitnih da zadržimo našu mladost u Hrvatskoj. Znači, zapravo optimiste? Da, jel, ba Bože moja, šta bi onda trebao da nisam spakovat stvari i otići, jednostavno puno je krvi, puno je mladosti dalo svoje živote da bi ova mladost morala uživati, ali jednostavno imam osjećaj da nas ta djeca, to su sad već ljudi, jednostavno gledaju tako da, a vi sami ne znate šta hoćete, a kako onda da mi znamo. Mislim da to trebamo riješiti što prije i da ova zemlja ima budućnost i jednostavno bogati smo, sutra da posložimo sve kako treba, ne postoji zemlja u svijetu koja će vam biti ravna. Evo, s tim riječima ćemo završiti. Gospodine Mišiću, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vama i hvala što nam dajete prostora da iznesemo svoje mišljenje, barem na ovakve teme. Da. Evo, dragi prijatelji, to je sve za ovaj puta. Vidimo se ponovo za 24 sata.